primariju sa Zoran Barčov, voditelj objedinjenog hitnog bolničnog prijema Klinike za dječje bolesti Zagreb. Dani su u godini kada je dozvoljena primjena pirotehnike drugog razreda. Na sreću, zakonska regulativa ove godine zabranjuje upotrebu pirotehničkih sredstava kao što su petarde i redenici i na taj način se nadam da će i kućni ljubimci, ali i djeca biti manje ozlijeđeni, manje traumatizirani. Naime, loše djelovanje pirotehnike posljedica je djelovanja toplinske energije i eksplozivnog djelovanja pirotehničkih sredstava, pa su samim tim i ozljede takvog tipa, znači najčešće se rade o peklinama prvog i drugog stupnja, nekad i trećeg, i o razderotinama i ozljeđenjima tkiva, kože, podkože, nekad i kostiju, a zna se dogoditi i otrgnuće i dijelova prstiju, čitavih prstiju, pa i čitave šake, kao što je to nedavno se desilo. Naime, pirotehnika nije igračka. Pirotehnika je eksplozivno sredstvo koje je u rukama maloljetnika koji to ne bi smjeli koristiti ili koriste na način koji je neprimjeren preporukama koje su napisane na poliđini svakog sredstva, može uzrokovati i trajne posljedice i invaliditet. Najčešće stradaju šake, prsti, lice, oči, a u čitavoj toj priči može se dogoditi i gubitak pojedinog organa. Kako spriječiti i kako prevenirati takve ozljede? Edukacija je svakako na prvom mjestu, nabavka pirotehničkih sredstava prema zakonskoj regulativi, kao i njihova primjena, i svakako izbjegavati primjenu u zatvorenim prostorima. Najbolje da djeca koja se s njihovim roditeljima ne mogu suzdržati od korištenja pirotehničkih sredstava koja su dozvoljena, to rade u prisutnosti roditelja, odnosno najbolje da sami roditelji koriste pirotehnička sredstva, a da djeca budu pasivni promatrači. Nikako ne bi se smjelo manipulirati sa pirotehnikom na način da se vadi barut iz pojedinih pirotehničkih artikala i da se stvaraju neke svoje kombinacije koje mogu biti ne samo opasne po dijelove tijela, nego i po ljudski život. Nadam se da će ovi blagdani proći u mirnom ozračju. Od 15 do 20 pacijenata svake godine primimo kroz našu hitnu kiruršku ambulantu. Međutim, primjetan je pad broja ozlijeđenih, koji je vjerojatno dio i bolje edukacije i prosvjećenosti ljudi, ali i akcije Mir i dobro hrvatske policije u kojoj zajedno sudjelujemo, i broj ozlijeđene djece svake godine polako pada. Nadam se da će broj teško ozlijeđenih ove godine biti što manji. To nam je zapravo glavni cilj.